Vodovska pećina. Tu smo. Fantastično. Sad ću ja dalje snimat. Baš je lijepo. Vode. Čujete li golubove? Kako guču. Grlice. Hoćemo li mi išta moći vidjeti? Dole je mala rječica. Prošli put sam uzela jedan kamenčić odavde. Toliko ima željeza u njemu da je to čudo. Da sam mislila da je meteorit. Ali nije. Ko? I lampa je fantastična. Snimam. Voda izvire. Pećina je fantastična. Ne možemo je pregledati. Ja mislim, kad bi atomska pala, ovdje bi moglo pola Tutina da se sakrije. Vodovska pećina. Godivo potiče od vjerovatno gorske riječi. Gotovo, oni su te riječi. Ukljukala sam se. Rale malo nam osvijetli, ok? Sad gore. Hoću, vala ja malo naprijed da snimam. Da narod vidi šta sve imamo. Ovdje se negdje može popet gore. Na drugi sprat. Ali da vidimo samo dokle možemo ići. Znači, Rale malo mi osvijetli. Rale, osvijetli mi ovaj dio gdje ću da se... super, hvala ti puno. Evo ga. Je li to kraj Raško gore? Nije još. Hoću da vidim gdje joj je kraj. Rale, molim to svijetli. Znači još gore može da se ide. Ali koliko? Čekaj, molim te da idem ispred tebe, pazi se. Vi osvijetlite Rašku, a Raško nam... šta sve ne radimo. Samo da bi sav narod vidio. Ovo je vas zaista čudo. Ko zna, mi nećemo više gore. Ajde, kako nećemo, do kraja. Do kraja, ja. Ja idem do kraja. Kada mi ne znam da li smije. Mogu li ja s ove strane, Raško? Može? Osvijetli. A vas dvoje koji ne morate. Opšu ti ostani tu. Rale, molim te, osvijetli mi putanju. Ajde, osvijetljamo. Idemo do kraja, pa nismo mi... Nemamo mi džaba one selmanovske. Upornosti. Znači, pa moram da osvijetlim narodu. Pa dokle ovo ide, Rale? Ja mislim da bi dobro bilo da se vratimo. Baš je, da kažu Njemci, unheimlich. A jes fantastično, Raško. Sve možemo da vidimo. Lijepe. Ove zidove mi malo svijetli. Znači, stalagniti. Idi gore do vrha. Sad malo naprijed, Rale. Znači, ma kakvi viš?
Možeš ti ovaj kamen osvijetliti? Rale, koji bi ovo vrsta kamena bio? Ha? On ima puno željeza. Hajde malo osvijetli još ove pećine, da vidim da nema negdje nekih čudnih znakova. Ja, da nema. Sve. Prođi. Sad gore. A, eno nam kraja pećine. Eno, svjetlo. Svjetlo na kraju tu nema. Eno ga svjetlo. Ali ako mi neko ne osvijetli, mogu past. Ok, ne ti Rale. A kako ćeš vratiti poslije bisera? Nazad. Pa možda možemo... Na rikvert. Možda može... Gore da ima policije, ako se gore granica. Kakva? Granica? Kakav volam granica? Znači između Crne Gore. A što će me uhapsiti? Šta sam ja uradila? Ništa. Ja samo pokazujem prirodne ljepote Sandžaka. Ja mogu nas pucat kao migrante. Ja, može i to da se desi. Misliš ti, Rale, da bi mi trebali još gore? A do kraja? Do kraja. Nema to ide. Čekaj, moram se na tebe nasloniti. Do kraja. Vas dvoje imate te lampe. Jedino Raško. Osvijetlite i Rašku. Bože, kakvih kamenja. Ovdje raznih ima. Da vidimo šta je ovo, Rale. Ovo ovdje. Raško, molim to svijetlim. A to je neka guma. Od kolice. Sad to svijetlite. Put. Fantastično. Predivno. Dragi Bože, ali čudno ovo neko kamenje. Ajde, nemoj mi o zmijama sad. Evo nas vani. Znači, ovo je Godovska pećina. Ne znamo. Drugarice, ti bi u tvojoj drugaricu mogla nazvati da pitaš da li mi možemo se vratiti negdje sad, gore. To je izlaz. To je nebo. Znači, zato ti kažem, zovi drugaricu, pitaj. Ok, ja mislim ovamo nema izlaza i to je to. Izlaza samo je havrik, vidiš koji je havrik. Ja tu bi se zaglavio. Ok, ekipa. A dobro, može se. Halo, ekipa. Može se tu Raško izaći, ali tu treba se peljati, nema potrebe. Fantastično, mi bi se mogli popeti gore, ali to ne znam gdje je to. Eto, ovdje je kraj, ja sam Bisera.